Poštovani predsjedavajući, gospođo državna tajnice sa suradnicima, kolegice i kolege. Kolega Žagar je rekao o konkretnom doprinosu našeg kluba za razvoj, odnosno poboljšanje ovog zakona, pa ja neću se ponavljati. Osvrnuo bih se na sve ovo na jedan sasvim drugi način. Znači, govorimo o zakonu o proglašenju Vukovara mjestom posebnog domovinskog pijeteta. Domovinski rat je u temelju državnosti Republike Hrvatske. U temelju. I Vukovar kao takav jeste posebno mjesto pijeteta svih nas koji smo bili dio tog vremena. Ali on to treba biti i treba postati dio pijeteta svih generacija koje dolaze. Da bi taj i takav bio, mi se ne smijemo preglašavati na ovakvim zakonima. Trebali smo uvažiti čitav niz konstruktivnih prijedloga koji su došli iz oporbe i ne bi naškodili ukupnom duhu i interesu ovog zakona. Svaka država je konstituirana onoliko koliko je uređena, koliko njenih područja uređeno konsenzusom svih ljudi koji u njoj žive. A ovaj zakon, koliko god on izgleda mal, je upravo jedan od tih zakona koji bi trebao biti posljedica konsenzusa, koji bi ukazivao na konstitutivnost države Hrvatske. O Domovinskom ratu ima čitav niz neizgovorenih istina. Istina koje se prikrivaju, koje se još ne žele reći, za koje kažu neki nije došlo ni vrijeme. Ali moramo biti svjesni činjenice da je istina jedini preduvjet svakog pijeteta. I bez istine toga pijeteta nema, niti će biti. Tko, zašto i kako prikriva istinu je također istina o kojoj će se, za koju se treba boriti i koju treba reći. Međutim, dvije riječi Domovinski rat obilježavaju, a to su žrtva i to su pobjeda. I to je istina. I to je istina koja može okupiti cijeli ovaj visoki dom i ukupno građane Republike Hrvatske. Domovina je simbol pobjede. I to je neosporno. Republika Hrvatska ovakva kakva jest, nesavršena, koja se razvija, koja će se razvijati i koja će doći, ono što se kaže, koja će stati na svoje noge i krenuti, doći to. Ali je istina i 2717 ubijenih, 3200 logoraša, 22000 prognanih u Vukovaru. U mjestu, u toj okolini, u tome nečemu, u tom prostoru koji mi želimo danas stati na stranu da postane mjesto posebnog pijeteta. To je žrtva koja ne smije biti zaboravljena. Ali to je žrtva koja jest i koja treba biti u temelju kulture sjećanja na Domovinski rat. Na Domovinski rat koji je u temelju državnosti, na Domovinski rat koji ne smije biti izvor nikakve mržnje. Ovo zvuči kao demagogija, ali upravo tako. Domovinski rat je donio mir, donio je pobjedu. Ali isto tako, ova žrtva treba biti i jeste, koliko god neki političari nastojali politički iskoristiti ovu temu i biti veći Hrvati ili veći, ne znam, Srbi ili ne znam što, nego što jesu. Ova žrtva u Vukovaru je u temelju kulture življenja koja je obojana pijetetom prema žrtvi, pod broj 1. Koja je obojana ponosom na pobjedu, to je pod broj 2. Ili pod broj 1, kako god hoćete. Ali koja je obojana u ustrajnosti na otkrivanju istine i još mnogih istina koje nisu otkrivene. Domovinski rat je
temelju i toga i žrtva Vukovara je, posebno naglašavam tu stvar, u temelju ustrajnosti i otkrivanje svake istine o Domovinskom ratu. I žrtva Vukovara je u temelju tolerancije, kulture življenja u toleranciji svih ljudi dobre volje. Upravo ovakva kultura življenja je razlog što ću podržati ovaj zakon koji nije savršen, ali može biti i koji može biti puno bolji, ali je dobar početak, dobar je početak na putu da Vukovar, ali i Hrvatska, postane mjesto života, postane mjesto nade i postane mjesto prosperiteta. Hvala lijepo.